Zdravo, moje ime je Irma. A ja sam Dinka. Zajedno ćemo vas naučiti osnovama švedskog jezika. Naša metoda bazirana je na švedskoj metodi podučavanja odraslih, takozvanom folkbildningu, koji podrazumijeva vrlo aktivan pristup učenju jezika. Koristit ćemo Rivstart udžbenike za švedski kao strani jezik sa naglaskom na rad u grupi i u paru. Učit ćete kroz razgovore, vježbe i igru, a samostalan rad kod kuće također će imati važnu ulogu u osvajanju jezika. Kurs traje 12 sedmica, a po njegovom završetku moći ćete se sporazumjeti u svakodnevnim situacijama koristeći jednostavne rečenice. Moći ćete razgovarati o porodici, planovima, hobijima te voditi jednostavne razgovore u prodavnici ili kafiću. Također, imat ćete priliku poznati se sa švedskom kulturom i običajima. Želimo vam toplu dobrodošlicu na kurs švedskog jezika na A1 nivou. Velkommen!